Nenad Macanović Bebica osjeća se ugroženo u ovoj sezoni Zadruge. Njega napadaju gotovo zbog svega što izusti, te je sada rešio da stane na crtu zlim jezicima. U ponedjeljak on će ići na poligraf, kako bi pokazao da li su istinite njegove tvrdnje o bogatom životu, financijskoj stabilnosti, firmi i ljubavi prema Miljani. Kada su pre 5 dana sa imanja pobegle Ivana Puzić i Sandra Bakša, Bebica je došao na kapiju da ih spreči. Ipak, kako su one bile sigurne u svoju odluku, on im je otkrio kako je i sam jednom prilikom pobegao kroz rajski vrt. Ja sam tu preskočio i izašao napolje, isto tako kao vi, ali vi ne možete da se popnete na vrh, rekao je Bebica. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.